Kristina, recite nam zapravo zašto smo danas ovdje i zbog čega je zapravo potrebno da sva djeca imaju pravo na dječji doplatak. U današnje vrijeme svjedoci smo zakona o dječjem doplatku koji svojim postojanjem zakida mnogo roditelja. Taj zakon nije izmijenjen preko 20 godina. Bitno je napomenuti da dječji doplatak nije socijalno primanje, već pravo svakog djeteta. Manje od polovice djece u Republici Hrvatskoj prima dječji doplatak. Zbog zaposlenih ovo i radim, jer ja plaćam vrtić 600 kuna za dvoje djece, a zaposleni roditelji za dvoje djece 1100 kuna. Trebamo pratiti EU standarde kad je u pitanju obiteljska politika. Većina zemalja u EU ima fiksni dječji doplatak i više od 100 eura primanja. Nakon peticije i preko 80.000 potpisa, u kratkom vremenu smo se odlučili za ove mirne prosvjede. Prosvjed se održava 22.4.2023. u 16 sati, u Osijeku u 17 sati. U cilju nam je da zakon o dječjem doplatku bude u interesu i zaposlenih i nezaposlenih roditelja. Hrvatska želi poraditi na demografiji, ovim načinom se do sada pokazalo da u tome ne uspjeva. Što tražimo? Tražimo ukidanje cenzusa te fiksni dječji doplatak od 100 eura. Djeci po teškoćama 150 eura za drugi stupanj i prvi, za treći i četvrti stupanj 200 eura. To tražimo u što kraćem vremenskom roku. Nadamo se da ćete shvatiti važnost ovih prosvjeda te da ćete pružiti podršku vi kao i cjelokupne javnosti Republike Hrvatske. Građani žele da se njihov glas čuje. Unaprijed hvala, građanska inicijativa za djecu.